Suknja se oduvijek smatrala glavnim atributom ženstvenosti. No razlog tome nije samo ljepota takve odjeće. Energetski praktičari vjeruju da kada žena obuče suknju, počinje akumulirati energiju ženstvenosti koja joj je svojstvena. I zato suknja sa sobom nosi i određeno sveto značenje za predstavnice nježnijih spola. Od davnina su se žene odjevale isključivo u haljine i ta je moda vrijedila za sve narode. Naprimjer, među slavenskim ženama sarafan je bio glavna odjeća. Indijke su bile odjevene u dugačke sarije, a Japanke su preko tijela nosile kimonu. Ženska odjeća ni na koji način nije podrazumijevala dizajn hlača. U ranim vremenima ljudi su suptilnije osjećali svoju povezanost sa silama prirode. A svima je bilo poznato da se žene od muškaraca razlikuju ne samo po fizičkim parametrima, već da imaju i različite energije. Tako muškarci crpe energiju iz svemira, a žene iz zemlje. I upravo je dizajn svake haljine takav da tvori konus koji se širi prema dolje, stoga ovaj model suknje nije izmišljen slučajno. Vjerovalo se da upravo takav konus pomaže ženi da bolje apsorbira energiju i snagu zemlje, a time i postane plodnija te materijalno prosperitetna. Energija žene se, kada govorimo o fizičkom tijelu, akumulira u posebnom organu, maternici. Muškarci, kako je planirano po prirodi, nisu obdareni takvim organom. Da bi muškarac primio energiju zemlje, moraju uzeti od žene. Kada žena obuče hlače, ona blokira vezu sa zemljom. Prestaje kretanje energije, a ženska sveta posuda ostaje prazna. Na taj način žena nema energije za sebe, a ni za dijeljenje s muškarcem. Ženska energija za muškarce je važna. To ih čini marljivijima, uravnoteženijima i stabilnijima. Ako muškarac ima pristup ženskoj energiji, tada će se uvijek htjeti baviti kreativnim radom. Kada je muškarac lišen ženske naklonosti i ljubavi, postaje agresivan, grub i okrutan. Mnogo je žena koje uopće ne nose suknje. Oblače se isključivo u hlače ili traperice. No, s energetskog stajališta, takva žena jača i hrani svoj duh na njoj stran način, odnosno na muški način. Kao rezultat toga, žena komunicira s muškarcem na isti način kao da je po prirodi muškarac. Na suptilnom planu to se izražava u činjenici da je razmija energija poremećena. To se može odraziti na fizičkom planu u obliku raznih bolesti, nesporazuma i svađa u odnosima. Žene u svom opravdanju nošenja hlača mogu reći da je takva odjeća vrlo udobna, elegantna, praktična i moderna. Naravno, u trapericama će ženi biti mnogo lakše obavljati poslove koji su prvotno bili za muškarce, kao na primjer nositi utege ili se kretati brzo i spretno, pa tako u usporedbi s hlačama haljina djeluje kao prirodna kočnica. Ali ovo je veliki blagoslov za ženu jer joj donosi mir i sklad. Noseći lijepu suknju ili haljinu, svaka žena može osjetiti kako se brzo mijenja njeno raspoloženje i stanje. Čini se da se u ženi budi ogromna i vrlo poznata energija. Ženske hlače, iako super moderne, ipak se moraju nositi samo kao iznimka. Duljina i oblik suknje također su važni. Nekada je ženska haljina svakako trebala biti što duža, kako se danas kaže, do poda. Tako je ženi bilo lakše apsorbirati i zadržati energiju zemlje u sebi. Ako suknja ima široke rubove koji se njišu prilikom kretanja i lagano se uvijaju, tada se počinju pojavljivati distorzijska polja, dizajnirana da pojačaju zemaljsku energiju. Rub suknje smatra se nekom vrstom kruga, odnosno amuleta, koji stvara zaštitu za seksualne centre žene. Zdravlje ženskih reproduktivnih organa i njihov pravilan rad izravno ovise o ispravnom radu takvih centara. Slika žene u dugoj haljini uvijek će podsjećati na čednost, nevinost i čistoću, te će zaštititi ženu od pohotnih pogleda, a ovo je jako važno. Takvi loši pogledi su poput zlog oka koje može ostaviti prazninu u nižim energetskim centrima. Ako se to dogodi, onda žena jednostavno gubi svoju seksualnu energiju. Zajedno s njom nestaće i vitalnost i ženska privlačenost. Kao rezultat toga dolazi do energetskog osiromašenja žene. Zbog toga što više nema što dati svom muškarcu, on gubi interes za nju.
Danas se mnoge žene pitaju kamo su nestali pravi muškarci, usporedivi s herojima. Ali razmislite, kako će oni doći ako su same žene prestale biti žene u punom značenju ovog pojma? Žene namjerno napuštaju svoju ženstvenost oblačeći se u hlače i drugu mušku odjeću. Na sreću, moda posljednjih godina je takva da ženama daje priliku da se vrate izvornoj ženskoj odjeći, upijaju moć zemlje i obdare svog voljenog muškarca svojom ženstvenošću. Zato baš danas odjenite dugu haljinu ili suknju i naviknite se osjećati kao prava žena. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, lajkajte, komentirajte i podijelite ovaj video. Pretplatite se na kanal i dodirnite ikonu zvonca za obavijesti. Hvala svima koji nas vjerno prate.